Svoje 25-godišnje likovno stvaralaštvo predstavio je bjeljinski umjetnik Zoran Milinković na prvoj samostalnoj izložbi koja je postavljena u prostorijama stranke Snaga nove generacije. Ovo je veliki uspjeh, zaključuje autor, napominjući da se slikarskog pera prihvatio još u djetinjstvu. Motive za djela nije mu bilo, priznaje, teško naći u semberskim i majevičkim krajevima, a inspiraciju je dodaje posebno nalazio u starim građevinama. Na prvoj samostalnoj izložbi predstavio je Milinković 50 radova koji su slikani različitim tehnikama. Ta sama, znači, realizacija svakog rada, svakog motiva. Što se tiče tih motiva, volim da radim naše ovdje semberske motive, majevičke, Drina, Sava, eventualno neke planinske predjele iz Srbije, možda Bosne, eventualno možda negdje iz Evrope, ili stare građevine, stare ulice, na primjer replike fotografija starih gradova Bijeljine, Beograda, Sarajeva, Banja Luki i tako dalje. Nije izostala pomoć Milinkoviću pri organizaciji ove izložbe koja je prodajnog karaktera, pa će i dio novčanih sredstava biti doniran udruženju lica sa autizmom Drugačiji svijet. Gledao sam na tu varijantu da obični čovjek može da priušti tu sliku, a isto svaka prodaja te slike dio sredstava, veći dio sredstava će da se donira udruženju Drugačiji svijet osobe sa autizmom. Opet ponavljam, znači malo prije sam spomenuo, meni su uvijek pomagali, a ja sam uvijek gledao da pomognem drugima. Donacija će svakako značiti, svaka donacija je dobrodošla za naše udruženje, ali prvoshodno znači to što se ljudi okupljaju sa nekim dobrotvornim ciljem, sa nekim ciljem prihvatanja društva, drugačijih ljudi, kako je samo naše ime kaže, drugačiji svijet. Pritom ne mislim na samo djecu sa autizmom, znači da postoje drugačiji ljudi i da počinju da se prihvataju na neki način, a ovako i najljepši način, u stvari, kroz umjetnički način, tako reći. Milinković napominje da je prva samostalna izložba za njega veliki uspjeh. Optimizam ga ne napušta. Biće, kaže, još umjetničkih djela oko kojih se u buduće treba truditi, vrijedno raditi i na kraju ih javnosti predstaviti. Tako naglašava, uspjeh neće izostati.